Da nije bilo u Bogdanovci. Pa, Kosovce. Paragine. Mi bi pali prvi puta kad su došli u Bogdanovce. Jedno kad su oni došli, 6 tenkova su skinili prvi puta. Pa su skinili i drugi puta, jedno 8 su skinili. Pa i treći puta, a juče kad su došli nisu imali više ni s čim. Nisu imali više ni s čim. Skinili bi opet, ne bi tako baš možda Bogdanovci prošli. Žuti mravi i pustinski štakovi, Turbo Vod i ostale skupine branitelja Vukovara u jesen 1991. zauvijek postaju najsvjetliji dio hrvatske vojne povijesti. Mnogi će posebno istaknuti Sajmište uz nezaobilaznu Trpinjsku cestu kao ključ obrane grada, kao i selo Bogdanovce kao najsloveniju tvrđavu obrane Vukovara, a njihove branitelje, među kojima su bili Kosovci iz svih hrvatskih krajeva, opisat će kao nevjerojatno smione borce i jedne od najzaslužnijih za dugotrajan otpor neprijatelju. Oni nisu uzmicali ni po cijenu života. Dovoljno je reći da je u borbama na Sajmištu i u Bogdanovcima poginulo oko 50% pripadnika HOS-a, a da je gotovo svaki od preživjelih bio ranjen.